Veliki broj ljudi odlazi godišnje iz države, a to su najčešće mladi. Preko polovine mladih želi negde da ili planira da ode iz države. Što se tiče poverenja u institucije, ono je, može se reći, negdje i tradicionalno nisko, nažalost. Kada govorimo sa mladima, zapravo govorimo o konkretnim merama i politikama za mlade. Što se tiče povjerenja u institucije, ono nije bilo na zavidnom nivou i negde mladi su najviše verovali lekarima. U najmanjoj meri oni su verovali zapravo medijima i onda, čini mi se, predsjedniku Republike. Ali šta je bitno jeste i razlog možda tog nepoverenja jeste nedostatak komunikacije mladih i institucija. Ni u jednom momentu za vrijeme vanrednog stanja nije postao krizni štab. Prvenstveno se nije obraćao direktno mladima, nije uzimao u obzir položaj mladih, negdje i odluke koje su donete upravo kao ova koja se tiče iseljenja studenta iz domova ukazuje da nisu nužno potrebe mladih promišljene. Ovo naglašava opet značaj toga da mladi razgovaraju indirektno, direktno sa donosiocima odluka, a da oni isto tako osluškuju njihove potrebe. Mladi ne veruju u politiku zato što su ih političari izneverili, prosto i jednostavno. Kada smo prešli u naše demokratsko društvo, nekako smo očekivali da će taj višepartizam rešiti problem. Međutim, nastaje novi problem gde su sve te partije, svi ti političari nekako ušli u igru za svoje dobro, da bi se obogatili lično. I na neki način to i možemo očekivati. Međutim, ono što mi nismo ispratili jeste da ih kontrolišamo nakon što smo ih izabrali. I jedan odličan primjer za to su kancelarije za mlade. U nekim sredinama odlično funkcionišu, u nekim sredinama su eto tako mesto gde jedan funkcioner dobija mesto gde ne mora ni da radi otprilike. Mladi jesu zainteresovani za politiku, ali se uključuju na neke različite načine. Postaju aktivisti, postaju volonteri, uključuju se na različite načine u naše društvene procese gde pokušavaju da dobiju ono što žele, da zagovaraju svoje interese. Također, s neke strane, mladi su, pa generalno ljudi, vrlo idealistični i žele najbolje. A kada pogledaju kakvi su političari u ponudi, vide da je to nekako vrlo cinično i da tu nema ideala, da je to politika, real politika gde se samo nekako interesi gledaju, politički plen, interesi građana se zanemaruju. Što se tiče migracija, negde uvek je broj dosta visok. Alternativni izveštaj pokazuje da 53% mladih želi da ode iz države, ovde nešto manji. Međutim, ovde šta je karakteristično jeste da veliki broj mladih želi da ode, veliki broj da promišlja, odnosno da razmišlja o tome i da planira da se odseli. A najkarakterističnije je to što ovaj deo koji želi da ode smatra da je pandemija značajno uticala na njihovu želju ili odluku da se odsele iz države, a i kao generalno mladi smatraju, oko 73% mladih smatra da je situacija, pandemija, mogućnosti u tom momentu da su uticali na druge mlade, da oni žele da se odsele. Tako da definitivno mislim da će pandemija negativno uticati na statistike. Proces prijave je trajao uobičajeno sve do kraja marta, kad je pogoršalo se stanje u Republici Srbiji, pa kasnije i u Sjedinjenim Američkim državama. I od tada pa sve do kraja juna, kad je doneta konačna odluka administracije Donalda Trumpa da neće izdati vize koje su potrebne nama da bi sudelovali u programu, u tom periodu nismo znali tačno šta se dešava. I taj bio period špekulacija u kojima je bilo raznih glasina da će držati pa da neće, pa će biti u razmjernom oblaku. Do konačno je to do kraja juna kada smo shvatili da od toga zaista nema ništa. Sad, glavni razlog zašto nisam hteo da idem je pre svega da sam pretpostavio biti slabija ekonomska sezona zbog sveopšteg stanja tamo po pitanju pandemije. A i pored toga razne poteškoće prilikom dolaska i boravka u Sjedinjenim Američkim državama, recimo PCR test koji mora da kupimo, onda karantin od 7 do 14 dana koji je veliki problem, pošto u početku vi nemate novca, ne zarađujete i ko bi ošto donosio potrepštine, a i bojazan od toga da li će se pogoršati stanje i koliko će uopšte biti moguće putovati nakon završetka posla, što je također jedan deo programa. Čini mi se da su sve te poteškoće zapravo one koje moraju da iznesu sami studenti. Posmatrano iz ugla institucije, iz ugla akademskog koordinatora, nama zapravo nisu vidljivi ti problemi sa kojima se studenti suočavaju, a to je online nastava koju moraju tamo da pohađaju, što nije lako kada odete u novu sredinu, promenite univerzitet i onda gubite još mogućnost kontakta. Došla sam u Belgiju zato što znam dosta ljudi koji su bili ovdje i koji su se vratili u Srbiju nakon razmene puni utisaka i prezadovoljni. Iako je i dalje sve ograničeno i kafići ne rade i nema žurki, nimalo se nisam zapravo pokajala. Dan mi izgleda tako što nakon kafe odem na fakultet i tamo uglavnom imam dosta obaveza. Naravno, najvažniji deo razmene jesu druženja. Ja živim u studentskom domu, te iako uveče nema izlazaka, mi imamo neko zajedničko okupljanje, gledanje filmova, serija ili jednostavno igranje društvenih igara. Suštinski i najiskrenije svima preporučujem da odu na razmenu, iskoriste priliku ako to mogu, iako je pandemija i dalje u toku, jer ovaj doživljaj i ovo iskustvo iskreno ni sa čim ne mogu da zamenim. Zadar se ispostavio kao zaista dobar izbor. Ni u jednom momentu se nisam pokajala. Grad je zaista prelep, na moru je i zaista bez obzira što je zima pa temperatura mora nije baš najsjajnija, i dalje je izuzetno zanimljiv za život i za te neke svakodnevne stvari. Što se tiče samog studiranja, tokom pandemije ono naravno izgleda kao i na većini fakulteta sada, odnosno nastava se odvija online. I tako je od nekog kraja novembra. Dakle, krenuli smo na fakultet tako što smo dobar deo nastave imali uživo. ali se umeđu vremenu to promenilo, tako da po svemu sudeći sada ćemo i kolokvijume i ispite imati također online. To naravno znači da svi studenti, a verovatno i profesori, na Zoomu provode, na Zoomu, Teamsu i svim drugim aplikacijama za videokonferencije provode više vremena nego što bismo to možda želeli, ali se to svakako ispostavio kao najprihvatljiviji i jedini mogući način izvođenja i praćenja nastave u ovakvim okolnostima. Ali bez obzira na to, svakako, opet ponavljam, nisam se pokajala što sam došla i imam dovoljno slobodnog vremena da istražujem grad na neke druge načine i pored toga. Mi i studenti sa Erasmusa razvili jednu lepu tradiciju od kako su kafići zatvoreni, a to je da idemo da pijemo kafu uz zalazak sunca na rivi. Tako da je to jedan mali ritual koji mi zaista prija i na taj način smo pronašli neko rješenje kako da se družimo i da održimo neki kontakt među sobom, a da opet budemo mnogo bezbedniji nego da se družimo u zatvorenom prostoru. Dijalog mladih sa premijerkom je bio prvi u nizu dijaloga i samim tim je bio značajan jer je negde otvorio put, da kažemo, tom dijalogu, pokazao zašto je bitno da mladi budu u nekoj stalnoj komunikaciji. Ne samo da govorimo sa mladima, već da zapravo odlučujemo sa mladima. Dakle, oni moraju biti uključeni u proces donošenja odluka kako bi želeli da ostaju ovdje i kako bi želeli zapravo da razvijaju upravo neko svoje okruženje. Zašto je ovo značajno? Pa zato što upravo kada smo govorili o nepoverenju, mladi su negde prepoznali da nisu na agendi političara i političarki. Dakle, u izbornim kampanjama njima se niko ne obraća. E sad, da li zapravo možemo da očekujemo da će se ove stvari promeniti kada imamo veliki broj mladih u Narodnoj skupštini? Dakle, nije dovoljno samo da imamo veliki broj poslanika i poslanica. Neophodno je da zapravo oni budu svesni da upravo mogu da se obraćaju mladima, da upravo su mladi oni koji će ih nekako najpre čuti i da će im možda najlakše biti ukoliko neke preporuke i mere dođu upravo od njih.